Za mnoge stanovnike Osječko-baranjske županije, Nada Arbanas jedna je od najprepoznatljivijih imena iz vremena Domovinskog rata i poraća. Kao pročelnica regionalnog ureda za prognanike i izbjeglice u Osijeku bila je zadužena za skrb o desecima tisuća osoba raseljenih u ratu. Upravo zbog predanog, savjesnog i odgovornog obavljanja ovog posla, Nada Arbanas dvogodišnja je dobitnica nagrade Osječko-baranjske županije za životno djelo u području socijalne skrbi. Jedna njemačka poslovica lijepo kaže: rat se lako započinje, ali se teško završava. Naši prognanici su bili toliko hrabri i izbjeglice da su izdržali sve izazove zajedno sa mnom, a ono što je mene nosilo cijelo to vrijeme jest da je država i svi ljudi da su stajali iza nas, jednostavno vjerujući u taj san o slobodnoj, neovisnoj Hrvatskoj. Nagrada za životno djelo pripala i legendarnom osječkom djelatniku s područja sporta i tjelesne kulture Antonu Fijali. On je kao trener plivanja za djecu osobno zaslužan za generacije osječkih plivača, a doprinos je dao i uvođenju tjelovježbe na Osječkom sveučilištu. Ja u šali kažem da znam pola Osijeka, druga polovica mene. Ako je to 30 tisuća obučenih osoba, od male djece, srednjoškolaca, studenata, a svi su doveli tatu, mamu, baku, da to jedan cijeli grad i šire i županija. U području kulture nagradu županije za životno djelo dobio i dugogodišnji tajnik i urednik Osječke matice Hrvatske, te urednik časopisa za književnost i kulturu Revija Josip Cvenić. Napisao i objavio više od 20 knjiga, a dobitnik je i brojnih priznanja za književni rad. Iako je to za životno djelo, pričao sam i sa kolegicom da i dalje nastavimo stvarati koliko god imamo zdravlja i još živosti. Naime, ja sam stvarao i za djecu i za odrasle i pjesme i prozu i dok god to ljudi prepoznaju kao nešto što bi bilo prepoznatljivo i njima, dotle posao ide dalje. Uz nagrade za životno djelo danas su podijeljena i godišnja javna priznanja za iznimna postignuća. U području gospodarstva pripala je tvrtki Nexe, a u području znanosti rektoru Osječkog sveučilišta Vlade Gubercu. U području prosvjete nagrađen je Dječji i kreativni centar Dokica, u zdravstvu i socijalnoj skrbi Centar za nestalu i zlostavljanu djecu, u području kulture HRT Radio Osijek, a u području tjelesne kulture i sporta NK Olimpija. Ono što je bitno i ključno, napravili su nešto što svatko od nas treba u svom životu pokušati napraviti ili u svom segmentu rada, djelovanja učiniti, a to je učiniti našu županiju, našu zajednicu u kojoj živimo kvalitetnijim, boljim mjestom za život, prosperitetnijim, naprednijim, a upravo su oni to kroz svoj život i kroz svoj rad činili i djelovali. Iz tog razloga Osječko-baranjska županija im je dodijelila te nagrade. Nadamo se kako će ovaj primjer koji su oni postavili slijediti i drugi, zaključio je župan Anušić.